suvišno reći da su nam svima srca puna ponosa, da smo sretni i da smo dočekali dolazak prvih šest Rafala kod nas ovdje u Hrvatsku, koji su dati na operativnu upotrebu oružanim snagama Republike Hrvatske i Hrvatskom ratnom zrakoplovstvu. Ali prije toga želio bih se podsjetiti, to želim vas podsjetiti, na one ljude koji su prethodili ome što je danas ovdje na ovoj zrakoplovnoj luci. Marko Živković, Mirko Vukušić, Ante Plazibat i Rade Griba. Pozdravljam njihove obitelji koji su danas ovdje. Ta četiri hrabra čovjeka su bili prvi pripadnici našeg ratnog zrakoplovstva. Samostalni zrakoplovni vod Osijek, osnovan 8. listopada 1991. godine, napravili su preko 35 borbenih letova iznad Vukovara, iznad istočne Slavonije, sa poljoprivrednom avijacijom Antonovom 2. Vi piloti znate dobro, pripadnici Hrvatskog ratnog zrakoplovstva, kakvi su to avioni. Ti ljudi su improvizirali apsolutno sve. Poljetali su po mraku, vraćali su se rano u zoru, 35 puta su borbeno djelovali i nije ih mogla jugoslavenska armija tada detektirati niti srušiti skroz, nažalost, do 2. prosinca kada su nedaleko od otoka srušeni i kada su oni izgubili svoje živote. Radi se o ljudima koji su bili hrabri, koji su bili svjesni da u tim avionima ne možeš puno učiniti, ali možeš jako puno na onom moralnom dijelu pomoći onima kojima je bilo najteže, toj borcima u Vukovaru. Sjećam se da jedan od njih koji je danas živ i koji sudjeluje u tim svim aktivnostima su čuli da postoji jedan uređaj koji se zove GPS. Taj GPS donijeli su ga i to je bilo prvo borbeno djelovanje i prvo funkcioniranje borbenih zrakoplova tada sa GPS-om korištenjem u biti te tehnologije. To je bilo tada. Danas imamo ovdje 4. i 5. generaciju borbenih zrakoplova. Imamo snažne i jake oružane snage Republike Hrvatske. Radimo na jačanju ne samo našeg ratnog zrakoplovstva, nego jačamo i našu kopnenu vojsku i našu mornaricu. I tako će biti i u buduće. Želim se zahvaliti jednome čovjeku koji je razumije i koji je svjestan potreba i okolnosti u kojima se svi mi danas nalazimo, bez kojih ovih zrakoplovi ne bi bili niti danas ovdje. Želim se zahvaliti predsjedniku Vlade Republike Hrvatske Andreju Plenkoviću, koji je razumio potrebe Hrvatskog ratnog zrakoplovstva, koji je razumio potrebe oružanih snaga. I danas smo ono što trebamo mi biti. Jaka i snažna regionalna vojna sila, spremna za sve zadaće, ali prvi i osnovni zadatak je odvraćanje od onoga što nam prijeti, i to je uloga Hrvatskih oružanih snaga. Hvala vam još jedanput na svemu, dragi piloti, neka vas dragi Bog čuva u vašim zadaćama, čuvanjima hrvatskoga neba. Hvala lijepo.